Lijep pozdrav, poštovane gledateljice i gledatelji. Nalazimo se na Duvanjskom polju, mjestu krunidbe kralja Tomislava, gdje su naši arheolozi došli do nevjerovatnog otkrića. Naime, kralj Tomislav je prije više od 1000 godina ostavio nam vremenski trezor. Doktore Seljan, što je naš kralj želio poručiti? Dragio moje hrvatsko pleme. Ja svoju povijest ne pišem na tvrdoj stini, već na jeftinom papirusu. Tako je, vaš kralj Tomislav, uskoro car Svetog Rimskog carstva hrvatske narodnosti, pazi na svaki zlatnik, jer samo štednja stvara moćno carstvo. Ali vi ste Hrvati, pa to već sigurno znate. Djeco moja, nemojte se bojati rezova, jer i ja sam puno toga rezao. Brata, na primjer, kad mi je rekao da mogu postati kralj, samo preko njega mrtvog. Bugare, kad su napali našu slabašnu braću Srbe, Grgoraninskog, ali samo palac, kad je dobio gangrenu i bivšu suprugu, bez nekog posebnog razloga. Ja neću još dugo poživjeti. Neki dan napunih 29. i već sam starac. Zato je došlo vrijeme da vam prenesem spoznaje do kojih sam došao za svog dugog života. Higijena je bitna. Perite se jednom godišnje i čistite zube prije spavanja. Spalite sve žene starije od 35 godina. Toliko dugo mogu poživjeti samo vještice. I da, čuvajte se Čeha. Još nas krive za smrt svoga kralja. Ali njega nisam posjekao. On se utopio zbog ohlade da može preplivati od Salone do Brača. Zaboravio je skinuti mač, jadnik. I za kraj, zaštitite našu slabašnu braću Srbe. Čudan je to narod, ali ako se ujedinite, možete ostvariti i moj san o velikoj Hrvatskoj. Zdravi i veseli bili. Ja sad moram otići do kraljevske riznice napraviti još neke rezove. Vremenski trezor. Ako nemate ništa pametno za poručiti, uvijek možete nasmijati buduće naraštaje.